Dobrodošli u emisiju iz srca Europe izravno iz Brisela i Europskog parlamenta. Ja sam Alen Legović, a današnji gosti su hrvatski zastupnici Andrej Plenković, Davor Ivo Stier i Jozo Radoš. Dobrodošli. 2015. godina bila je krizna godina s mnogim izazovima i najvećom migracijom prema Europi u posljednjih 70 godina. Europa pokušava odgovoriti na izazove i krize na mnogim poljima. Na financijskom, društvenom... Što je sad? Dečki su još na godišnjem. So the sound is okay? Dobrodošli u emisiju iz srca Europe izravno iz Brisela i Europskog parlamenta. Ja sam Alen Legović, a današnji gosti su hrvatski zastupnici Andrej Plenković, Davor Ivo Stier i Jozo Radoš. 2015. godina bila je krizna godina s mnogim izazovima i najvećom migracijom prema Europi u posljednjih 70 godina. Europa pokušava odgovoriti na izazove i krize na mnogim poljima, na financijskom, društvenom, ekološkom, razvojnom. Stoga ćemo sa hrvatskim zastupnicima razgovarati o očekivanjima za 2016. koje će teme i izazovi dominirati i kako će se Europska unija i njene članice nositi sa njima. Pa evo, krenimo od migracija. Gospodine Plenković, pritisak na one koji su velikodušno primali migrante i prognanike proteklih godina sve je veći. Tu mislim na njemačku kancelarku Angelu Merkel. Sada se uspostavlja da, premda je vrlo malen dio migranata sudjelovao u napastovanju djevojaka i žena, ne samo u Kelnu, već i drugim gradovima, kakav odgovor i nove mjere očekujete iz Njemačke i kako izbjeći da ovakva zbivanja postanu voda na mlin desno ekstremnim strankama u Europi? Politika kancelarke Merkel, koja je izražavala solidarnost prije svega prema onima koji su ugroženi od ratnih ugroza, bila je ispravna. Ono što se dogodilo proteklih nekoliko dana u Njemačkoj, gdje smo vidjeli i u novogodišnjoj noći, a i u nekoliko slučajeva kasnije, kada su pojedini migranti napali njemačke, prije svega žene, mlade djevojke, sigurno može dovesti do radikalizacije političke scene u Njemačkoj. To je scenarij koji je do sada bio izbjegnut, gdje se u Njemačkoj tako nešto nije dogodilo. I sada je odgovornost kancelarke Merkel prije svega da primiri situaciju, da ne dopusti da se dogodi jedan negativan refleks prije svega desničarskih stranaka protiv migranata, koji može dovesti do jednog ozračja u Njemačkoj koje je prenapeto i koji bi moglo dovesti do daljnjih nemira u samoj Njemačkoj. Stoga je problem migracija ključno i izbjegličke krize rješavati na njegovom izvorištu, a tretman prema migrantima i onima koji su tražitelji azila mora biti, kao što je i ispravno, tretiran na temelju individualnih zahtjeva sukladno europskim pravilima i nacionalnim propisima. Mislim da je ključno da se izbjegne destabilizirane Njemačke, jer je to ono što se do sada u Europi u proteklih 70 godina nije još dogodilo. Gospodine Stier, Njemačka ove godine neće moći primiti još 1 milijun migranata. Oko toga vlada suglasje svih političkih stranaka u toj najvećoj članici Europske unije. To bi značilo da bi još jedan veliki val migranata ove, kao prošle godine, mogao zapeti na takozvanoj balkanskoj ruti, a time i možda i u Hrvatskoj. S kojim učinkovitim instrumentima raspolaže zapravo uopće Europska unija da može ukrotiti i smanjiti dolazak migranata s Bliskog istoka, Azije, Sjeverne Afrike, i nisu li te mjere samo tigar na papiru ako Europska unija nije složna i solidarna, i kako zapravo zbrinuti migrante koji dolaze, kako ih smjestiti, kako ih integrirati? Dakle, ključne su možda 3 stvari. Jedna je naravno puno bolja kontrola granice između Grčke i Turske. Tu je bitna je suradnja s Turskom, ali naravno da i država članica kao što je Grčka mora poraditi na tome da ima puno bolju kontrolu te granice. Važno je naravno da se ide dalje i sa ovim projektom Europske granične i obalne straže. S druge strane, bitno je isto tako omogućiti izbjeglicama koje su ne samo u Turskoj, nego u Jordanu, Libanonu, puno bolje uvjete. Učinila se greška 2014. Europska unija je smanjila svoju financijsku zapravo pomoć UN-ovim agencijama koje su brinule upravo za izbjegličke kampove. To se popravilo, ali ne smije se ta greška ponoviti, dapače mora se i dalje unaprijediti. I ono što je Andrej rekao, dakle u izvoru se moraju riješiti problemi.
što se tiče naravno sukoba u Siriji, ali isto tako i one neke druge situacije i to je jako važno što je Europska unija donijela odluku da osnuje poseban fond za Afriku, na primjer, kojim će se kroz razvojnu politiku tražiti da ljudi koji jednostavno su u teškim situacijama ekstremnog siromaštva imaju bolje uvjete da mogu izabrati, ostati i ostvariti svoju perspektivu u tim zemljama, a ne da budu zapravo natjerani ili da nemaju nikakvu drugu opciju nego emigrirati prema Europi. Gospodine Radoš, bez prave registracije migranata i razmjene podataka među zemljama članicama vidimo da su široko proširena, zlorabljena i višekratni zahtjevi za azil na nekoliko mjesta jedne te iste osobe, kao i osoba s više identiteta. Kao stručnjak za sigurnost, koje instrumente i rješenja nudite vi, liberali, u Europskom parlamentu? Dakle, svakako registracija, ali i puna suradnja. Dakle, zajednička politika azila. Europa nije imala zajedničku politiku azila, politika koja je znatno jednostavnija nego što je politika izbjeglica, prema izbjeglicama. Dakle, to bi značilo jedinstveno postupanje. Radi se i na tome da se ima i zajednički europski popis sigurnih zemalja, potpuna razmjena informacija i to ne samo na pitanjima tražitelja azila, izbjeglica, nego i u pitanjima policijske suradnje, pa čak i obavještajne suradnje. Bez toga Europa se neće moći nositi sa ovim valom izbjeglica. Bojim se da će to biti tema koja će obilježiti i sljedeću godinu. Vaši radni tjedni ispunjeni su mnogim poslovima, pored putovanja iz vašeg mjesta u Hrvatskoj, u Brisel i jednom mjesečno u Strasbourg. Aktivni ste u odborima te na plenarnim sjednicama. Gospodine Plenković, vi ste potpredsjednik Odbora za vanjske poslove i šef delegacije za Ukrajinu. Gdje će biti poseban naglasak vaših akcija, rada i djelovanja u 2016. Kao šef delegacije za odnose sa Ukrajinom nalazimo se u vrlo zanimljivom trenutku. Stupio je na snagu sporazum o slobodnoj trgovini između Ukrajine i Europske unije, a Rusija je odmah napravila vrlo snažne protumjere gospodarske, suspendiravši dio slobodne trgovine koje postoje između te dvije zemlje i čak spriječava trgovinu između Ukrajine i srednjoazijskih zemalja. Trenutno smo u fazi izrade jedne rezolucije Europskog parlamenta kojom bi se osudilo takvo ponašanje Rusije, jer nema nikakvog razloga, niti je Rusija dala dokaze da će sporazum o slobodnoj trgovini između Ukrajine i EU ugroziti njene ekonomske interese, a dodatno sada spriječava i protivno pravilima Svjetske trgovinske organizacije normalan tijek gospodarskih odnosa Ukrajine i drugih zemalja. Tu je i pitanje vizne liberalizacije. 2 godine uoči Majdana vrlo bi bilo bitno za ukrajinske građane da dožive Europu malo plastičnije, konkretnije, a za to je potrebna adekvatna odluka vijeća uz suglasnost parlamenta o tome da se Ukrajina, pa vrlo vjerojatno Gruzija i Kosovo stave na listu onih zemalja za koje nije potreban vizni režim. A čitav je naravno niz i drugih brojnih aktualnih vanjsko-političkih pitanja s kojima ćemo se baviti, kao što je sutradašnje gostovanje nizozemskog ministra vanjskih poslova, da vidimo koji su njihovi prioriteti ovih 6 mjeseci. Gospodine Stier, vi ste koordinator Europske pučke stranke u Odboru za razvoj. Nakon što je 2015. godina bila godina razvoja s mnogim važnim globalnim konferencijama i odlukama za budućnost razvojne politike, što slijedi za ovu 2016. na tom polju i vaša procjena što možemo očekivati u pogledu Bosne i Hercegovine u idućoj godini, obzirom da ste član delegacije Europskog parlamenta za Bosnu i Hercegovinu? Dakle, 2015. donijeli smo jedan novi okvir za razvojnu suradnju, ne samo na razini Europske unije, nego na globalnoj razini. To je bilo u 9. mjesecu u New Yorku u sjedištu Ujedinjenih naroda. 2016. će biti naravno u znaku implementacije tog novog razvojnog okvira. Vjerojatno ćemo otvoriti raspravu i od novog europskog konsenzusa o razvoju. Dakle, ne samo gledati razvojnu pomoć kao nešto što bogate zemlje daju siromašnima ili zemljama u razvoju, nego omogućiti kroz bolju kvalitetu institucija i političkih i ekonomskih u zemljama u razvoju da one mogu same zbrinuti za gospodarski rast i za društveni razvoj. Dakle, tu će biti jedan novi fokus, implementacija toga. Imamo 17 različitih razvojnih ciljeva, pa ćemo cijeli taj sustav morati razraditi i početi implementirati. Što se tiče Bosne i Hercegovine, ono što svakako očekujemo da Bosna i Hercegovina aplicira za članstvo u Europskoj uniji.
Gospodine Radoš, član ste Odbora za vanjsku politiku te delegacije također za Bosnu i Hercegovinu, pa molim je vaš kratki opis najvećih izazova Europske unije u ovoj 2016. Pa dakle, sigurno će kriza izbjeglica biti i dalje vrlo, vrlo aktualna u tijekom 2016. godine. Naravno, Europska unija mora pokušavati rješavati i svoja nekakva pitanja i poteškoće. Dakle, to je formiranje zajedničke politike prema izbjeglicama, zajedničke politike azila, ali bit će vrlo važno da u 2016. godini profunkcionira i Europski fond za strateške investicije, takozvani Junckerov fond. Krajnje mu je vrijeme, dakle ovo je godina i pol nakon mandata parlamenta, odnosno gotovo toliko i komisije. Prema tome, 2016. godina mora biti godina pokretanja gospodarstva i stvarnog izlaza iz gospodarske krize Europske unije i njenih zemalja članica. Bosna i Hercegovina? Bosna i Hercegovina je zapravo na prekretnici, ona bi trebalo svakako aplicirati, ali učiniti još neke značajnije korake, dok su recimo Makedonija, odnosno Crna Gora i Srbija na neki način u tijeku i u nekom kontinuitetu posla. Dakle, krenula se na taj put, Bosna i Hercegovina je još uvijek na startu. Vrlo je važno za građane Bosne i Hercegovine, za stanje u Bosni i Hercegovini, pa i za hrvatsku politiku, da Bosna i Hercegovina doista krene putem europskih integracija. U Hrvatskoj je u tijeku formiranje nove vlade, neovisno o njenom ishodu i tko će voditi koja ministarstva. Što očekujete konkretno u vašem odnosu predstavnika vlade u Hrvatskoj i vas, hrvatskih zastupnika u Europskom parlamentu, gospodine Plenković? Evo da se možda samo malo osvrnem na pitanje Bosne i Hercegovine. Mi smo, evo, sva trojica još uz kolege Piculu, kolegicu Šuicu i rumunjskog kolega Predu napravili jednu veliku konferenciju prije mjesec dana upravo kako bi kreirali povoljno ozračje za podnošenje zahtjeva za članstvo Bosne i Hercegovine i tu mislim da sa novom vladom moramo imati jednu vrlo usko koordiniranu i usuglašenu politiku kako djelovati i prema državama članicama i prema komisiji i visokoj predstavnici Mogherini da pomognemo tom koraku koji će po meni biti ključan za koheziju zemlje, za njeno kvalitetno funkcioniranje i njene daljnje reforme. I u tom kontekstu naravno i pridonijeti zaštiti jednakopravnosti Hrvata kao jednoga od tri konstitutivna naroda. Sa novom vladom očekujemo prije svega da će to biti vlada između HDZ-a, Domoljubne koalicije i Mosta, jednu tjesnu suradnju na vanjsko-političkim prioritetima, intenzivniju i dinamičniju komunikaciju i dogovaranje sa zastupnicima, jer mi smo onaj filter kada možemo dodati nešto na zakonodavne prijedloge što vlada na razini vijeća eventualno nije uspjela učiniti i tu očekujem viši stupanj suradnje i konkretne razmjene informacija nego što je bio do sada. Kakva su vaše očekivanja i koji su izazovi, gospodine Stier, u pogledu društvene integracije i razvoja, a to ste opisali u nedavno objavljenoj knjizi Nova hrvatska paradigma? Dobro, to je jedan politološki esej gdje se predlažu zapravo neke teze, između ostaloga i ta paradigma društvene integracije. Možda bi bilo sada ovom prilikom predugačko objasniti koje su te teze, ali vjerujem da Hrvatska će ići u tom smjeru. Mi smo imali, po mom mišljenju, dvije razvojne paradigme do sada, onu državotvornu, euroatlantsku, moramo sada definirati jednu novu razvojnu paradigmu koja će zapravo i afirmirati ono što smo do sada postigli. Dakle, imamo državu, ta država jest usidrena u euroatlantskim asocijacijama, moramo sada omogućiti razvoj te Hrvatske i puno bolju integraciju našeg društva. Gospodine Radoš, što vi očekujete od nove vlade u Hrvatskoj i novog saziva Hrvatskog sabora? Pa što se tiče odnosa prema zastupnicima Europskog parlamenta očekujem više suradnje. Dakle, nije smisao djelovanja zastupnika ovdje da isključivo napada vladu svoje zemlje. Meni je sad otvoren taj prostor, ali ja ga neću nastojati iskoristiti, nego ću nastojati pokušati surađivati sa vladom oko ovih poslova koje ja radim ovdje u Europskom parlamentu, a što se očekivanja od vlade tiču, zna se koji je najvažniji problem Hrvatske, to je problem njenog gospodarstva i nadam se da će vlada imati dovoljno snage da se uhvati u koštac sa tim problemom. Makar prve najave, neke ritualne teme, neke floskule, neki šuplji izazovi tipa fotelje, stručnjaci, reforme bez sadržaja, ja ga do sada nisam vidio, ne ohrabruju, ali ja se svejedno nadam da će ova vlada imati snage uhvatiti se u koštac sa gospodarskim problemima Republike Hrvatske.
I za kraj još kratko pitanje. Kako se osjećate kada dolazite u Brisel i Strasbourg, posebice u posljednjih nekoliko tjedana, nakon pariških atentata od studenog prošle godine, podizanja stupnja sigurnosti i opreza u Briselu i Belgiji i nakon što su slike naoružanih belgijskih, francuskih vojnika i policajaca, pa i graničnih kontrola postale gotovo uobičajene? Pa mi smo navikli na ovo ozračje sigurnosno koje je podignuto na viši stupanj u Briselu, u Strasbourgu nešto manje. Naravno da očekujemo daljnju suradnju svih obavještajnih policijskih službi unutar Europske unije da se spriječe situacije kao što je bio ovaj brutalan napad u Parizu prije nekoliko mjeseci koji je doveo do velikog broja žrtava i da se kontrole uvedu na način da je sigurnost na prvom mjestu, ali da se na taj način ipak ne ugrožavaju temeljna dostignuća Europske unije u pogledu slobode kretanja ljudi. Nažalost, uvijek su oni kriminalni negativni elementi u smislu transnacionalne komunikacije brži nego sustav i u tom pogledu očekujem da ćemo i mi kao parlament dati znatan doprinos sa donošenjem zakonskih akata poput direktive o osobnim podacima putnika u zrakoplovima koja čini mi se da će konačno staviti točku na jednu dilemu koja je nažalost usporena, a možda je dijelom i pridonijela nekim sigurnosnim ugrozama. Gospodine Radoš, kako se vi osjećate sigurno ovdje u Briselu i Strasbourgu? Pa sigurno bi bilo jednostavnije i ugodnije da nema policije i vojske na ulicama, ali ja nisam osjetio nikakav poseban strah. Strah je iracionalan osjećaj, tako da se može dogoditi da ga osjetim. Ali na stranu osobni osjećaj, mislim da je osobito važno da se uspostavi potpuna policijska i obavještajna suradnja, koje nije bilo, dakle bio je Schengen kao zajednička vanjska granica, a nakon toga potpuno slobodno kretanje ljudi bez međusobnog praćenja i informacija o njihovom kretanju. To je nedopustivo i nadam se da ovi događaji, tragični događaji u Parizu, u Belgiji će naravno dovesti do toga da će biti više i policijske i obavještajne suradnje u borbi protiv terorizma. I za kraj, gospodin Stier, koliko se vi osjećate sigurni ovdje? Moramo imati povjerenje zapravo u službe koje brinu o sigurnosti građana, ali isto tako biti fokusirani na ono što mi moramo u Europskom parlamentu činiti. Mislim da prioritet je ovaj registar putnika, dakle PNR o kojemu je Andrej prije govorio i naravno to staviti visoko na dnevnom redu uz one druge mjere koje će sigurno biti u parlamentu o kojem će se raspravljati i gdje moramo i mi dati naš doprinos. I toliko za danas u emisiji iz Srca Europe. S vama su u otvorenom studiju u Europskom parlamentu bili hrvatski zastupnici Andrej Plenković, Jozo Radoš i Davor Ivo Stier. Ja vam se zahvaljujem. Ja sam Alen Legović i do skorog javljanja u novom izdanju iz Srca Europe.